pozdrav poštovani gledatelji. Dobrodošli u još jedno izdanje emisije Aktualna Hrvatska. Ovoga tjedna tema je vezana uz izbor nove ili novoga predsjednika ili predsjednice Vrhovnog suda Republike Hrvatske. Naime, zadnja dva tjedna to je glavna tema u našem svakodnevnom životu. Naravno, koronavirus je još uvijek tu i vjerojatno je ova tema, to jest tenzija oko izbora novog predsjednika Vrhovnog suda, tenzije su vjerojatno visoke i zbog cijele korona krize. U čemu je problem? Predsjednik države odlučio je, prema njemu, po njegovim ustavnim pravima, predložiti svoju kandidatkinju Zlatu Đurđević. Na to je reagirao predsjednik Sabora Gordan Jandroković, koji je rekao kako je to mimo zakona, a i kako prijedlog nije potpun, te je zatražio od predsjednika da unutar 15 dana dostavi upotpunjenu verziju svoga prijedloga, što je predsjednik države odbio napraviti. Danas je u Saboru bilo glasovanje o tome je li Odbor za Ustav točno postupio podržavši predsjednika Sabora Jandrokovića u njegovoj odluci. Pa pogledamo kako je izgledalo to glasovanje, što je imao reći predsjednik oporbe, Peđa Grbin, i što mu je na to imao reći predsjednik Sabora Gordan Jandroković. Situacija ovdje je vrlo jednostavna. Mi sada više ne raspravljamo o prijedlogu predsjednika Republike da se određena osoba imenuje predsjednicom Vrhovnog suda. Ovo se pretvorilo u raspravu o pravu predsjednika Hrvatskog sabora da utvrđuje je li podneseni akt u skladu sa zakonom ili u skladu sa Ustavom. Prihvaćanjem ovakvog mišljenja predsjedniku Hrvatskog sabora dati ćemo ovlasti Ustavnog suda. Prihvaćanjem ovakvog mišljenja predsjednik sabora dobit će diskrecijsko pravo odlučivanja o tome je li neki akt podoban za raspravu ili nije. Na temelju svoje ocjene je li takav akt usklađen sa Ustavom ili zakonom. Poštovane kolegice i kolege, u parlamentarnoj demokraciji takvu ovlast ne može imati predsjednik Hrvatskog sabora. Može ju imati Hrvatski sabor da odluči o tome hoće li prihvatiti neki akt ili neće, ili Ustavni sud koji će ocijeniti je li prihvaćeni akt ustavan. Ali ne jedna osoba. Ne jedna osoba koja je u stvari primus inter pares, prvi među jednakima, zadužen da vodi sjednice Hrvatskog sabora, da na njima održava red, ali ne i da procjenjuje može li Hrvatski sabor o nečemu odlučivati ili ne. Poštovane kolegice i kolege, prihvaćanjem ovakvog mišljenja Odbora za Ustav, Poslovnik i politički sustav Hrvatskog sabora, Hrvatska će prestati biti parlamentarna demokracija i postati hvala nešto drugo što ja ne znam niti imenovati. Hvala lijepa kolega Grbin, daću riječ i kolegi Bačiću, samo kratko moram se osvrnuti na ovo što ste kazali budući da se radi upravo o mojoj odluci. Dakle, ja nisam odlučivao o ustavnosti i zakonitosti ovog prijedloga jer bi to bilo pogrešno. To nije moja zadaća. Ja sam utvrđivao samo da li sam dobio sve ono što je nužno da bi jedan prijedlog odluke bio spreman da ide na dnevni red. Budući da iz dokumentacije koju sam dobio iz Ureda predsjednika Republike, potpisano od strane predsjednika Republike, nije bilo razvidno da je on poštovao i postupio u skladu sa odredbama zakona, nisam vidio nikakvu dokumentaciju o provedenom javnom pozivu i kandidatu koji je proizišao iz tog javnog poziva, niti sam vidio program koji je dužan dostaviti kandidat koji se javlja za poziciju predsjednika Vrhovnog suda. Ja sam temeljem toga zaključio da nemam dokumentaciju iz koje bi točka bila spremna za dnevni red. I ja sam vratio to predsjedniku Republike da upotpuni dokumentaciju i da vrati u roku od 15 dana. Dakle, ovdje se, ovo je pokušaj, razumijem ja oporbu, pokušaj da se mene optuži da ja odlučujem o ustavnosti i zakonitosti nekog akta. To nisam činio, niti neću, niti mi ne pada na pamet. Ovdje je bilo razvidno, vidljivo da taj prijedlog odluke ne sadrži potrebnu dokumentaciju da bi mogao postati dio dnevnog reda. O tome se ovdje radi. Dakle, tko je za
Prijedlog zaključka Odbora za Ustav, Poslovnik i politički sustav. Molim glasujmo, tko je za? Tko je suzdržan? I tko je protiv? Utvrđujem da je glasovalo 130 zastupnika i zastupnica, 77 za, 12 suzdržanih i 41 protiv, te je na taj način donesen zaključak kako ga je predložio Odbor za Ustav, Poslovnik i politički sustav. Nakon što je prijedlog potvrđen, to jest izglasan u Saboru, medijima su se obratili neki od zastupnika. Zanimljivo je što su neki bili suzdržani, tipa Marija Selak Raspudić, i ona je objasnila zašto je suzdržana. Dok je s druge strane Hrvoje Zekanović ovaj put, kako on kaže, nije podržao, ali u nekom širem spektru gledanja podržao vladajuću većinu i dao svoj glas, tako da je vladajuća većina ovaj put imala 76 glasova za. Pa pogledamo što su imali reći zastupnici i zastupnice. Prva poruka je da ne želimo biti sudionici političkih igara, posebno ne na jednoj iznimno važnoj temi, a to je reforma pravosuđa, jer to je nešto što od nas građani očekuju, dakle reformu pravosuđa, a ne politikanstvo. Druga važna poruka koju smo željeli dati je činjenica da institucije u ovom slučaju zaista moraju surađivati i u suradnji i dogovoru doći do rješenja. I treća važna poruka koju smo željeli dati, koju smo dali, je činjenica da predsjednik Vrhovnog suda, izbor predsjednika ili predsjednice Vrhovnog suda nije reforma, ali je važna poruka, ključna poruka, da hrvatska javnost vidi da mi zaista želimo provesti reforme u nečemu što je najtrulije u našoj državi, a to je hrvatsko pravosuđe. Slažete li se da je predsjednik Sabora prekršio svoje ovlasti, uzeo si prevelike ovlasti kada je odbio prijedlog predsjednika Vrhovnog? Mi smo dali, dakle, jasan naš stav da ne podržavamo ono što je doneseno na tom odboru. Osim sve što ste izrekli, zapravo je sadržaj onog zaključka o kojem se isto tako oglasilo. Je li onda to zaključak donesen na vašu inicijativu? Da, mi smo inzistirali da se donese jedan zaključak, da se vidi jasno nastojanje da mi želimo ići u reformu pravosuđa, jer ovakve poruke zbunjuju naše građane i ostavljaju dojam da mi zaista zapravo možda nismo baš za suštinske promjene, počeši od promjena predsjednika Vrhovnog suda. Inače, što se tiče zaključka SDP-a, SDP je povukao svoj zaključak, da se o njemu glasilo, mi bi također bili suzdržani, da damo poruku da ne želimo sudjelovati u političkim igrama. Što ovo znači za odnose u koaliciji, jesu li oni narušeni? Dakle, ova tema nije bila niti prijedlog naših dogovora, niti razgovora, niti potpisanih sporazuma. Mi smo jasno dali naš stav, nismo bili konzultirani kod toga kad se takvo mišljenje slagalo i donosilo. Dali smo naš stav, kod svojeg stava smo ostali, tako ćemo raditi u budućem. Je li vama, gospođa Đurđević, sada Pa mislim da nije, ali treba poštovati procedure, ići prema tome da se zaista u ovom slučaju, tu je i zakon djelomično nedorečen, dakle više je tu faktora koji su stvorili ovu situaciju, ali mislim da je sad zaista trenutak da institucije počnu surađivati, kao što sam rekla, dogovorima dođu do rješenja. Pa što, šta sad dalje? Dakle, spominje se i novi natječaj, zapravo uopće ne predviđate, samo da propisuje kako sam. Da, zakon ne predviđa, kao što sam rekla, zakon je tu nedorečen i zaista institucije u ovom slučaju moraju sjesti i zajednički dogovoriti što će učiniti. Pokazali smo dosljedni da razmišljamo svojom glavom i da onda kad smatramo nešto dobro i da je nešto u skladu sa zakonom i poslovnikom, da ćemo glasovati za to. Dakle, ovaj put smo podržali ovakav zaključak koje je predložilo radno tijelo i samo iz razloga što je to u redu. S tim da mi ne krijemo da ćemo mi biti u raspravi kada dođe Zlata Đurović i kad dođe na repertoar plenarne sjednice Sabora, bit ćemo protiv nje. Ali ovdje moram komentirati kako je to HDZ je još jedan puta ostao na cjedilu od strane svojih koalicijskih partnera Milorad Pupovac kada treba dobiti za 8000
stradalnika Domovinskog rata koji su bili na okupiranom prostoru, znači ljudi koji su podržavali okupaciju, novac, e onda će on napraviti sve da taj novac dobije, a kada treba podržati neku odluku koju bi HDZ rado da podrži, e onda tu nije. Mi ne podržavamo naravno vladajuću koaliciju, šta više najveći kritičari smo u vladajućoj koaliciji i usudit ću se reći da smo i najveći problem u vladajućoj koaliciji, ali ćemo razmišljati svojom glavom za razliku od kolega koji su, znači mnoge stranke su bile ovdje neodlučne, ne žele se zapravo izjasniti jer možda najbolje biti nekako u civilu, niti crn, niti bijel. Mi smo uvijek bili jasni i tako smo jasni po ovom pitanju. Unatoč tome što vi kažete, gospodine Zekanoviću, već su počele kružiti priče da više ne postoje HDZ-ovi žetoni nego zektoni. Dobro, čujte, mislim da sve ono što Hrvatski suverenisti rade u Hrvatskom saboru zadnjih 6 mjeseci i što sam ja radio i protekle 3 godine se nikako ne može nazvati podrškom vladajućoj koaliciji, nego upravo suprotno. Upravo suprotno, a svi oni koji nas žele diskreditirati na taj način zapravo vide da smo mi najveći problem u vladajućoj koaliciji, ali da razmišljam svojom glavom. Dakle, za razliku od crnih stranaka koje nisu bile jasno opredijeljene ovdje, znate koje stranke mislim, dakle tu je i Domovinski pokret, tu je i Most, koji su ostali suzdržani, a slažu se sa odlukom znači, nadležnog radnog tijela, ali ne žele reći što misle, e, oni su problem jer nisu jasni. Mi ono što mislimo to i napravimo. Ako smatramo neka odluka dobra za hrvatski narod, za hrvatsku državu, a to je bila ova odluka, mi ćemo je podržati. Ali ćemo biti najveći kritičari ove vlasti i smatramo da ova vlast treba pasti i napravit ćemo sve što treba da ova vlast padne. Ali dobre odluke ćemo naravno podržavati. Možete li pojasniti zašto mislite da je predsjednik Sabora bio u pravu kada nije stavljen na raspravu prijedlog predsjednikove osobe za čelo? Zato što predsjednik države nije poštovao proceduru. Jednostavno, on je, Zlata Đurović nije se prijavila uoči na natječaj DSV-a. Nakon toga ta tema uoči nije bila i na općoj sjednici Vrhovnog suda. Dakle, jednostavno, on je preskočio proceduru. Neka čovjek lijepo, ako želi da žena dođe u proceduru, odnosno na plenarnu sjednicu Hrvatskog sabora, nek se lijepo prijavi na natječaj ako bude ponovljen i neka lijepo dođe na normalan način, znači na plenarnu sjednicu, pa neka onda eto HDZ i Milorad Pupovac i ostali kažu što misle o njoj. Ja ću vam reći u startu, mi smo protiv nje. Zašto? Zbog toga što smatramo da na tom mjestu mora neko biti koji ima suverenističke stavove. Ona ih definitivno nema. Ona se pokazala u nekoliko navrata, kod izručenja Perkovića u Njemačku, kod pozdrava za dom spremni, pokazala se kao osoba koja definitivno ne razmišlja suverenistički. Jeste li dobili obećanje da će vaš prijedlog zakona? Ne, nažalost, jer Andrej Plenković je najveći globalist i zapravo najveći zagovornik pobačaja kao takav i on je tu u potpunosti suglasan s SDP-om. Dakle, niko ne govori o tome da je Grbin, na primjer, žetončić Andreja Plenkovića, jer su oko tih ključnih tema suglasni. A to pitanje bi trebali zapravo postaviti. Možemo li još samo kratko o epidemiološkim mjerama? Jedino zapravo što je najavljeno je stroža kontrola, kako to gledate, posebno jer raste broj zaraženih? Pa gledajte, očito se stožer ne snalazi u čitavoj situaciji. Ja ću reći onako, objektivno je situacija jako teška jer se mnoge se države ne snalaze, ali naš stožer civilne zaštite se posebno ne snalazi. Što se tiče samih mjera, još uvijek imamo nekoliko nelogičnosti, na primjer vrtići i škole gdje stvarno je ta transmisija virusa golema, one rade nesmetano, a s druge strane kafići, terase na otvorenom gdje transmisije gotovo sigurno nema, znači one su tek nedavno dopušteno da se otvore, a eto govori se ponovno o zatvaranju. Dakle, to su nekakve nelogičnosti koje smatram da se trebaju promijeniti, ali evo ga, stožer je taj koji odlučuje, nažalost, nas se ne pita, mi možemo samo ovako komentirati. Trebalo sad ići strože, s obzirom da se bliže blagdani, ljudi će se više družiti, da broj se raditi. Gledajte, nemojmo se bojati za mjere, on neće popustiti u onom trenutku kad to HDZ-u bude odgovaralo. Dakle, čekajmo 15 dana prije lokalnih izbora, siguran sam da će Andrej Plenković ponovno slavodobitno izaći u javnost i reći evo, još smo jednom po treći put pobijedili koronu. Dakle, evo strpimo se malo do lokalnih izbora da Beroš i Plenković proglase još jednu pobjedu nad korona krizom. Hvala. Hvala vam. Bili smo suzdržani zato što je sada već jasno da se procedura može tumačiti na različite načine i da ovdje zauzimanjem strane u bilo kojem tumačenju procedure, umjesto da to učine mjerodavna tijela,
odnosno Ustavni sud, mi produbljujemo institucionalnu krizu koja trenutno doseže svoj vrhunac, jer upravo svjedočimo potencijalno najvećim mogućim korupcijskim aferima u hrvatskom pravosuđu ikada. A daljnja svađa oko procedure koja je tome prethodila samo nastavlja trend nepovjerenja građana u institucije i u zakone koji omogućavaju rad tih institucija. Upravo zato ne želimo sudjelovati u daljnjem rastu tog nepovjerenja, stoga smo odlučili o ovoj točki glasovati suzdržano. Ugostitelji nisu narodni neprijatelji i treba ih prestati tretirati kao one koji su jedini odgovorni za kršenje mjera ili za epidemiološku situaciju, što je posredno poruka koja se želi poručiti. Mi trenutno imamo na važeće prekršajne odredbe i one se mogu iskoristiti tako da se penalizira one koji krše epidemiološke mjere, a nekakve nebulozne najave o tome da će oni biti kažnjeni na načine koji trenutno ne postoje unutar prekršajnih mjera i zakonodavnog okvira smatramo besmislenim, donjim nastavkom kaosa i slanjem loše poruke javnosti. Još jedno pitanje vezano uz glasovanje, nisam čuo možda ste odgovorili. Da li ste se vi dogovorili na razini kluba da glasate za ili protiv suzdržano, da budemo vaše osobe mišljenje? Dogovorili smo se na razini kluba da ćemo ostati suzdržani, zato što se trenutno radi o različitom interpretiranju procedure. Naravno da je naša temeljna nit vodilja, da sve treba doći na ruke Sabora, tko god bio kandidat, a da ne treba onaj tko je na čelu Sabora glumiti njegovog glasnogovornika i stopirati bilo koje odluke. Sabor je tu tijelo koje treba odlučivati. No u ovakvoj situaciji mi imamo ozbiljno narušavanje povjerenja u institucije i u procedure, u same zakone. I svjedočimo jednoj institucionalnoj krizi gdje ne treba zaoštravati, nego treba se vratiti na sam početak i podsjetiti glavne aktere ove priče da se dogovore oko onoga što je predmet ove rasprave, što je njezin sadržaj, a to je koga predložiti za vrhovnog suca. Ne smiju se zakoni, ne smiju se procedure zloupotrebljavati u politikanske svrhe. Pogotovo sada kada vidimo što se događa sa sadašnjim predsjednikom Vrhovnog suda i kada svjedočimo moguće najvećoj korupcijskoj aferi u povijesti hrvatskog pravosuđa. Jel mislite da će odlukom Ustavnog suda zapravo se presjeći cijela ova trakavica, jedna od opcija raspisivanja novog natječaja koji opet nema u zakonu? Zakon to ne da ne predviđa, nego ne razrađuje ni proceduru. Problem je dubok jer znamo i kako se biraju ustavni suci, a posljedično onda i kako se donose odluke Ustavnog suda. No u tome kako se biraju ustavni suci su sudjelovale oba dvije vodeće stranke, odnosno i SDP i HDZ. Kada Ustavni sud ne bi služio kao nekakvo sirotište za islužene političke kadrove, onda bismo možda imali drugačije većinske odluke Ustavnog suda u svim odlukama, ne samo u ovoj odluci. Kako za sada stvari stoje, iz onog priloženog, ova rasprava, to jest ovaj konflikt, vjerojatno će se nastaviti. Prvi i drugi čovjek države neće doći na zajedničko mišljenje, to jest možemo pretpostaviti da će predsjednik Milanović nastaviti tvrditi da je njegovo ustavno pravo da predloži svog kandidata, dok će vladajuća većina na čelu sa predsjednikom Sabora, u ovom slučaju Gordanom Jandrokovićem, najvjerojatnije držati svoju frontu i tvrditi kako je zakon zakon. Imamo samo vidjeti što će se dogoditi sa izborom novog predsjednika ili predsjednice, a što se tiče koronavirusa, također nam je još uvijek prisutan. Nažalost, brojke su ponovno počele rasti, a postoje neke špekulacije kako bi se mogle uvesti nove epidemiološke mjere, mogli bi možda doći do nekih novih zatvaranja, pogotovo zbog toga što se približavaju blagdani i ljudi će vjerojatnije imati više slobodnog vremena, te će se više htjeti kretati i sa članovima obitelji, ali i sa prijateljima po lokalima i drugim mjestima u gradovima. No, za ovo izdanje ove emisije, to je to. Lijep pozdrav od televizije Jadran. Naše sve emisije možete vidjeti na našem YouTube kanalu. Dragi gledatelji, ostanite uz naš program i do gledanja.